Perspektiva. Emisija koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Život, evangelija, muzika, kultura, nauka, identitet, emocije, muzika, sport, religija, duhovnost, identitet, kultura, život. Perspektiva. Poštovani slušaoci Radio Jajca, dobrodošli u 8. sezonu radio emisije Perspektiva koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Današnju emisiju posvetili smo Uskrsu i pastor iz Sarajeva Dragan Nedić govorit će malo kasnije na tu temu. Uskrsnuće je samo srce kršćanstva. Uskrsnuće je poruka Isusovog života. Uskrsnuće je odgovor na život poslije smrti i nada za život koji trenutno živimo. Poruke poslušajmo pjesmu U tebi živ sam. Ljubim Gospoda jer čuje moj glas, svoje uho pridu k meni kad ga zazva. Ljubim Gospoda jer čuje moj glas, svoje uho pridu k meni kad ga zazva. Ti si spasio moju dušu od smrti.
Slušate emisiju Perspektiva. Danas o uskrsnuću govori Dragan Nedić, tajnik Evanđeoske crkve u Bosni i Hercegovini i pastor Evanđeoske crkve Koševsko brdo u Sarajevu. Poštovani slušaoci, veliki pozdrav iz Sarajeva. Moje ime je Dragan Nedić i danas ću vam govoriti o Kristovom uskrsnuću, razlogu zbog kojeg će u ovo vrijeme mnogi ljudi širom svijeta organizovati kućna i crkvena slavlja, sjećajući se tog dana od prije 2000 godina kada je po našem vjerovanju spasitelj svijeta pobjedio smrt. Biblija o važnosti ovog događaja govori ovako. Ako nema uskrsnuća od mrtvih, onda ni Krist nije uskrsnut. A ako Krist nije ustao od mrtvih, onda je naše propovijedanje beskorisno, a isto tako i vaša vjera. Jer ako je istina da mrtvi ne ustaju, kao što neki kažu, onda smo i mi lažni svjedoci, jer svjedočimo da je Bog podigao Krista od mrtvih. A ako mrtvi ne ustaju, onda ni Krist nije uskrsnut. Ako pak Krist nije uskrsnuo, vaša je vjera beskorisna. Još uvijek ste u svojim grijesima, a oni koji su umrli u Kristu izgubljeni su. Ako je naša nada u Krista samo za ovaj naš zemaljski život, tada smo najbjedniji od svih ljudi. Apostol Pavle piše vjernicima u Korintu i kaže da na neki način kršćanstvo kao vjera ne ovisi toliko o križu koliko o uskrsnuću. Prosto rečeno, ako se uskrsnuće nije desilo, mi kršćani jednostavno prodajemo maglu, trebali bi zatvarati svoje crkve, kršćanstvo bi trebalo nestati. Za mnoge ljude ovaj događaj, pa Isus sam, su stvar mita i legende. I postavlja se pitanje, možemo li mi vjernici skepticima uopšte na neki način dokazati samu uskrsnuće? Pa da pokušam. Nažalost, za sljedeću tvrdnju nemam mnogo vremena i ne mogu se zadržati na nju. Ali reći ću samo kao jednostavnu činjenicu da materijalnih ili naučnih dokaza nemamo ni jedni ni drugi. Šta onda možemo ponuditi? U svijetu svakoga dana u brojnim institucijama ljudi pokušavaju utvrditi istinu o nekom događaju iako sami nisu bili prisutni kad se on dešavao. Govorim o vjerovatno desetinama hiljada takvih svakodnevnih odluka koje se dešavaju u sudovima, gdje sudije ili porote odlučuju, kako se obično kaže, van svake razumske sumnje šta je istina na osnovu nekoliko vrsta dokaza. Ponovo, oni obično uključuju fizičke i naučne dokaze koje sam već pomenuo, ali vrlo često, čak i u uslovima kada se nešto desilo prije samo nekoliko dana ili nekoliko mjeseci, takvi dokazi izostaju. Čemu se onda okreću sudovi? Naravno, svjedocima i posrednim dokazima. Kakve svjedoke imamo u slučaju Kristovog uskrsnuća? Da počnemo od 4 čovjeka koji su ostavili zapis o Kristovom životu. Evanđelisti Matej i Ivan bili su neposredni svjedoci svega što se dešavalo, a i Marko je po tradiciji zapisivao svjedočanstvo jednog od Isusu najbližih, apostola Petra. Ivan njihovo iskustvo sumira ovako. Pišemo vam o riječi života, o onome koji je postojao od početka. Čuli smo ga i vidjeli svojim očima. Posmatrali smo ga i dotakli svojim rukama. Život se pokazao i mi smo ga vidjeli. Svjedočimo vam i govorimo o njemu. To je vječni život koji je bio s Bogom Ocem i koji nam ga je pokazao. Sad vam govorim o onome što smo vidjeli i čuli, da i vi imate zajedništvo s nama kao što i mi imamo zajedništvo s Ocem i njegovim sinom, Isusom Kristom. Pišem vam ovo da naša radost bude potpuna. Četvrti pisac, Luka, koji nije bio direktan Isusov sljedbenik, nego je postao kršćanin nešto kasnije, svoje evanđelje počinje ovako. Cijenjeni Teofile, mnogi su pokušali prikazati događaje što su se zbili među nama. Prenijeli su nam ih oni koji su ih vidjeli od početka i koji su govorili Božju poruku. I ja sam pomno proučio sve od početka, pa sam pomislio da bi bilo dobro da sve te događaje zabilježim redom kako su se dogodili. Tako ćeš biti siguran da je ono što su te učili istina. Dakle, na jedan naučni način,
ispitujući žive svjedoke i sakupljajući dokaze. On iznosi sve, često mnogo detaljnije nego ostali evanđelisti, uključujući i ubjedljivo najduži izvještaj o Isusovom uskrsnuću. Mnogi kritičari Biblije ističu kako između četiri evanđelja postoje mnoge razlike, na primjer razilaženja u nekim detaljima, u broju prisutnih osoba kod nekog događaja ili u hronologiji nekih bitnih momenata. I to uzimaju kao glavni dokaz da su evanđelja nepouzdana. Međutim, činjenicu da razlike zaista postoje možete posmatrati na potpuno drugačiji način. I ako bi stvarno bili otvoreni za istinu, vidjeli bi se da te razlike upravo ukazuju na njihovu istinitost i autentičnost. Naime, svaki policijski inspektor ili sudija bi vam rekli da ako imate četiri svjedoka o nekom događaju i ako se njihove izjave podudaraju 100% do u najsitnije detalje, zato može postojati samo jedan jedini razlog, a to je da su se oni dogovorili kako da nastupe i šta da kažu. Jednostavno je nemoguće da četiri čovjeka, makar taj jedan jedini događaj, vide na potpuno isti način. Ili pogledajte stvari ovako. Da se grupa ljudi zaista dogovorila da fabrikuje novu religiju, ne bi li bilo jednostavnije uskladiti pisanje? Ili još bolje, nisu li mogli ostaviti samo jedan zapis i otkloniti svaku sumnju? No Božja je volja bila da četiri potpuno različita čovjeka gledaju i iskuse Isusa na svoj lični, autentičan način i ostave izvještaj o njemu iz svog jedinstvenog ugla. Samo tako smo mogli dobiti koliko toliko jasniju sliku o tako kompleksnoj osobi kakav je Krist. Nastavljamo sa svjedocima. Evanđelja bilježe kako su neposredno poslije uskrsnuća živog Isusa vidjele prvo žene koje su došle na grob i zatekle ga prazno, zatim i dva neimenovana učenika na putu za selo Emaus, a onda i apostoli koji su nakon toga s njim proveli punih 40 dana. Kasnije apostol Pavle piše da ga je u to vrijeme u jednom momentu vidjelo oko 500 ljudi. Ako ovo ne bi bilo istina, ovaj događaj bi bio najveći slučaj masovne iluzije, masovne autosugestije, masovne hipnoze, uzmite kako god hoćete, ikada zabilježen u istoriji svijeta. Sve u svemu, nije li ovo previše svjedoka za nešto što bi neko nazvao mitom ili legendom? Što se posrednih dokaza tiče, ni za njih, nažalost, danas nema mnogo vremena, ali kao što se u sudskim procesima procjenjuje kako se ponašao ili ponaša neko od učesnika ili potencijalni osumnjičenik, pogledajmo kako su živjeli svjedoci Isusovog uskrsnuća. Svi ti ljudi i mnogi koji nisu pomenuti su bez straha, bez uzdržavanja govorili svima o tome da su zaista vidjeli uskrslog gospodina, razgovarali i družili se s njim i pozivali ljude da dođu k njemu. Mnogi manipulatori i probisvijeti vijekovima su započinjali neke nove vjere, nove religije, uvijek za neku vlastitu korist. No čemu su se mogli nadati Isusovi sljedbenici u prvom vijeku? Kakvu ličnu korist su mogli očekivati? Odgovor je samo progon, zatvaranje, mučenje i smrt. Ipak svi su oni redom do zadnjeg daha tvrdili da je istina to što su govorili, da su vidjeli živog Isusa nakon njegove smrti i ukopa. Apostol Andrija je razapet, ali nije odustao od te tvrdnje. Apostol Bartolome je pretučen na smrt, ali nije odustao od te tvrdnje. Apostoli Juda i Šimun Zelot razapeti su zajedno, ali nisu odustali od te tvrdnje. Matej je ubijen mačem. Petar je tražio da bude razapet na glavačke, jer se nije osjećao dostojnim da umre na isti način kao njegov gospodin. Evanđelista Luka obješen. Evanđelista Marko vučen po ulicama pa spaljen. Pavlu je odrubljena glava, Barnaba je bio kamenova, Đakon i evangelizator Filip mučen i razapet, Jakov Isusov brat kamenova. Pa i onaj takozvani nevjerni Toma, koji je odbio da vjeruje da su njegovi prijatelji vidjeli živog Isusa, kad mu se gospodin ukazao, pokajao se i otišao najdalje od svih apostola,
propovjedajući uskrsnuće i završio je život proboden kopljem u Madrasu u Indiji. Pitam se, ko svjesno umire za laž? I pored sve prolivene krvi, kršćanstvo se širilo poput plamena, ne kroz uticaj ili bogaćenje, ne prisilo ili koristoljublje, ne kao interesantna, zabavna i egzotična novotarija. Za kršćanstvo je jedan od ranih crkvenih teologa zapisao da se širilo nepobjedivim sjemenom koje je krv mučenika, i ta izjava je u samom centru historije kršćanstva u prvih 300 godina. Vjera potlačenih i obespravljenih, robova i žena koje su u to vrijeme imale jedva bolji status, pobijedila je sve neprijatelje i postala pokret koji je promijenio svijet. Sudije, pravnici, mnogi istraživački novinari razumiju ovakve stvari. Mogao bih vam navesti mnogo primjera ljudi ateista koji su pokušali na objektivan način osporiti činjenicu Isusovog uskrsnuća, ali su slijedom dokaza opet mnogi od njih postali kršćani. O ovom je svjedoče mnogi članci i knjige, neki od njih su svjetski bestselleri. Charles John Darling, vrhovni pravobranilac Velike Britanije, je taj stav objektivnog istraživanja sumirao ovako. Od nas kršćana traži se da imamo jako mnogo vjere u Isusovo učenje ili na primjer Isusova čuda. Kad bismo morali da prihvatimo sve samo na osnovu povjerenja, prvi ja bih bio skeptičan. Srž problema da li je Isus bio ili nije ono što je tvrdio da jeste, sigurno mora zavisiti od toga da li je istina ili ne da je uskrsnuo. U tom smislu, od nas se ne traži samo da imamo vjeru. U korist činjenice da je ono živa istina, postoje tako neoborivi dokazi, pozitivni i negativni, činjenični i posredni, da ni jedna inteligentna porota na svijetu ne bi mogla donijeti drugačiju presudu nego da je izvještaj o uskrsnuću istinu. Problem je u tome što ljudi ne žele da vide dokaze, jer dokazi uslovljavaju odluku. Ako je Isus uskrsnuo, onda je istina i sve drugo što je tvrdio, računajući i to da ćemo jednog dana svi uskrsnuti i stati pred sud. Stephen Hawking, pokojni veliki naučnik i ateista, govorio je da je priča o životu poslije smrti bajka za one koji se boje mraka. John Lennox, njegov kolega, kršćanin, na to je odgovorio: ateizam je bajka za one koji se boje svjetla. Šta je istina? Svako od nas zaključuje sam za sebe. Sretan i blagosloven Uskrs. Slušate Perspektivu. Gledam Spasitelja moj, on je najveći sluga i divni grad. Dao je svoj život za I'm
Danas nam je Dragan govorio o uskrsnuću, čiji događaj možemo naći u sva četiri evanđelja. Božja je volja bila da četiri potpuno različita čovjeka gledaju i iskuse Isusa na svoj osoban i autentičan način, te ostave izvještaj o njemu iz svog jedinstvenog ugla. Samo na taj način smo i mogli dobiti koliko toliko jasniju sliku o tako kompleksnoj osobi kakav je Krist. Ako je Isus uskrsnuo, onda je istina i sve drugo što je tvrdio, računajući i to da ćemo jednog dana svi uskrsnuti i stati pred sud. U Ivanovom evanđelju Isus govori o uskrsnuću kada mu umire prijatelj Lazar. Lazarova sestra Marta dolazi k Isusu, plačući, a on tog trenutka izgovara sljedeće riječi. Ja sam uskrsnuće i život. Tko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. Tko god živi i vjeruje u me, sigurno neće nigda umrijeti. A zatim je upitao Martu, vjeruješ li ovo? Na što ona odgovara, da, gospodine, ja tvrdo vjerujem da si ti Mesija, sin Božji, koji je došao na svijet. I danas Isus postavlja isto pitanje tebi i meni. Vjerujem li ja da je on uskrsnuće i život? Marta je rekla da vjeruje, a koji je moj odgovor? Kolo mi snagu griha i tame, čija je ljubav toliko moćna, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Ko trese zemlju sa svetom munom, ko dahna muze svojom ljepotom, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Ovo je divna milost, ovo je ljubav svijeta, na moje mjesto uzo si i moj križ ponio. Svoj život dao si, mene odkupio. Isuse pjevam za sve što dao si. Braća rasulo, pun red, siroče pravi, sinom il čerkom, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Ko vodi zemlje, istini pravi, si jako sunce, u svoj ljepoti, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Će pravi, sinom il čerkom, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Ko vodi zemlje, istini pravdi, si jako sunce, u svoj ljepoti, on je kralj slave, kralj je iznad svih. Sve što dao si, ovo je divna
pobjedi smrt. Slava vrijednom janjetu, slava kralju što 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 pobjedi smrt. Slava vrijednom janjetu, sa slava i hvala, ovo je divna milost, ovo je ljubav sveta, da moje mjesto uzeo si i moj križ ponijeo, svoj život dao si, mene odkupio. Isuse pjeva za sve što dao si, Isuse pjeva za sve što dao si. Slušate emisiju Perspektiva. Došli smo do kraja naše današnje emisije koju možete ponovo poslušati na našem YouTube kanalu Perspektiva ECJ ili na našoj Facebook stranici Perspektiva ECJ. Želimo vam blagoslovljen Uskrs uz obilje mira i radosti. Lijep pozdrav i do slušanja sljedeći utorak. Perspektiva. Slušali ste emisiju Perspektiva koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Emisiju je uredila i vodila Edina Hajder. Tehnička obrada Matt Hellier i Sanela Hajder. Za više informacija o emisiji, kao i za vaše komentare i pitanja, posjetite našu Facebook stranicu Perspektiva ECJ, Instagram profil Perspektiva ECJ ili nam pišite na e-mail adresu perspektiva@gmail.com.